Projekt Edvard, odnosno Europski dan bez poginulih u prometu, održat će se u srijedu 19. rujna u svim zemljama članicama Europske mreže prometne policije. Cilj i te akcije je senzibilizacija svih sudionika u prometu da svojim ponašanjem utječu na promjenu svojih vlastitih stavova i ponašanja u prometu kako bi svi zajedno doprinijeli što boljoj sigurnosti u cestovnom prometu sa krajnjim ciljem smanjenja broja poginulih osoba i teško tjelesnih stradavanja. Akcija se provodi treću godinu za redom i već je pokazala pozitivne rezultate. 2015. je bilo 70 i nešto smrtno stradali na taj dan, već 2016. je bilo 43 smrtno stradalih na području cijele EU na taj dan. Prošle godine na području policijske uprave Brodsko-posavske ta akcija se provodila, znači, kao i na području cijele EU 21.9. Nažalost, mi smo bili jedini u Republici Hrvatskoj koji smo toga dana zabilježili prometnu nesreću sa smrtnom stradalom. Projekt mogu podržati i svi sudionici prometa. Na web stranici ministarstva, vjerojatno će biti, ako već nije objavljeno, na našoj stranici policijske uprave, može se i na direktno na linku ovoga Tispola pokupiti niz materijala, čak se to organizirano i nekakve aktivnosti, znači je postoji mogućnost da se snima nekakvi videoklipovi i neke druge prezentacije koje se mogu kandidirati direktno na tu stranicu i sudjelovati u izvlačenju za određene nagrade koje će provoditi kasnije Tispol. Vozači se pozivaju na potpisivanje svečane prisege za sigurnost prometa. U svojim točkama u biti obvezuje pojedinca da će se pridržavati prometnih propisa. Usmjereno je baš na one teže prekršaje koje inače mi kao vozači činimo, a svi ih činimo ponekad, jel? Sa možda posebnim naglaskom upravo na nekakvu distrakciju, odnosno korištenje mobitela i svih ostalih ometala u prometu, jer smo svjedoci da upravo to nepoštivanje tih propisa u bitnom utječu na općenitu sigurnost. Svrha ovog projekta je da svi sudionici u prometu kritički promisle, pa makar i na par minuta, o rizicima s kojima se suočavaju i o rizicima kojima izlažu ostale sudionike u prometu. Na brodsko-posavskim prometnicama svaki tjedan policija zabilježi brojne prekršaje. Evidentirano 427 prekršaja u prometu. Najbrojniji prekršaji su opet nepropisne brzine, dakle utvrđeno je 200 nepropisnih brzina. Utvrđeno je 48 prekršaja nekorištenja zaštitnog sigurnosnog pojasa. 24 vozača je tijekom vožnje bilo pod utjecajem alkohola. Utvrđeno je 20 prekršaja korištenja mobitela tijekom vožnje. Prema podacima za Republiku Hrvatsku, u 8 mjeseci ove godine u prometnim nesrećama 215 osoba je poginulo, a 1868 je bilo teško ozlijeđeno. Zato iz policije pozivaju na oprez i potpisivanje prisege za veću sigurnost u prometu.